Evo, dobar dan svima. Hvala vam što ste došli na ovu konferenciju, što ste se odazvali našem pozivu. Evo, kao što je poznato, kao što ste već čuli, postoje neke najave, znači da će se referendum održati 1. prosinca 2013. godine. I ovom prilikom želimo zahvaliti u stvari svim građanima Republike Hrvatske koji su svojim volontiranjem, potpisom, financijskom pomoću i na razne druge načine omogućili da se ovo uistinu i dogodi. Evo, vidimo da će ovo biti prvi narodni referendum u hrvatskoj povijesti, to je nešto izuzetno važno, s jednom izuzetno važnom temom. Evo, pravo žene i muškarca da sklope brak, da osnuju obitelj bez nekih ograničenja na temelju, ne znam, rase, nacionalnosti, vjere, je temeljno ljudsko pravo. Evo, upravo hrvatski birači će imati priliku na ovom referendumu da odluče žele li da ova definicija braka kao zajednice žene i muškarca, koja već postoji u obiteljskom zakonu, koja se apsolutno poklapa sadržajno sa općom deklaracijom o ljudskim pravima i raznim drugim konvencijama, Europskom konvencijom za ljudska prava i tako dalje, da uđe u hrvatski ustav. Evo, i upravo zato što nam je ova tema izuzetno važna i zato što nam je važno da Hrvatska zadrži visoke standarde zaštite ljudskih prava i građanskih sloboda, evo, vidimo kako u posljednje vrijeme vladajući zajedno sa nekim nevladinim udrugama, sa jednim opetovanim ponavljanjem da izjednačavanje homoseksualnog para sa bračnom zajednicom, evo, da je to temeljno, da je to ljudsko pravo, znači na neki način onemogućuju da hrvatski birači mogu donijeti jednu informiranu odluku. Hvala. Evo, ovo je bio član organizacijskog odbora gospodin Lino Zonjić, a sljedeći će govoriti također član organizacijskog odbora gospodin Ivan Moljen. Vezano za ovo što je gospodin Zonjić govorio, Venecijanska komisija Vijeća Europe upravo ističe da jedno od temeljnih pravila europskog izbornog prava je da građani mogu imati slobodu da formiraju svoje mišljenje i da svi nositelji državne vlasti trebaju to omogućiti građanima i da im trebaju ponuditi mogućnost na objektivno informiranje. Nadalje, isto tako jedno od temeljnih prava, odnosno pravila, je to pravilo jednakih mogućnosti. Dakle, da svi akteri u referendumskom procesu imaju jednaku mogućnost pristupa medijima, kako javnim, tako i privatnim, i to je jedan od zahtjeva građanske inicijative U ime obitelji. I treća, građanska inicijativa U ime obitelji očekuje, dakle, od hrvatskih vlasti, Sabora, Državnog izbornog povjerenstva, da svim hrvatskim državljanima u Hrvatskoj i inozemstvu omogući da se na jednak način mogu izjasniti na referendumu, dakle da mogu ostvariti svoje biračko pravo, i također da svi predstavnici građanske inicijative, to jest da predstavnici građanske inicijative mogu biti prisutni u izbornim komisijama i na izbornim mjestima. Hvala. Sljedeća je gospođa Željka Mrkić, članica organizacijskog odbora. Željeli bismo još naglasiti kako je, ako tako odluče hrvatski birači, ustavna zaštita braka kao zajednice žene i muškarca predstavlja prvi korak i temelj postavljanja jedne dugoročne politike i strategije koja ima za cilj zaštititi i promicati i osiguravati da je obitelj u Hrvatskoj bude prioritet svake hrvatske vlade. Brak je temelj obitelji, a obitelj je temelj svakog društva. Nama je važno da se razumije da ovo držimo prvim korakom koji će osigurati da se u Hrvatskoj više ne dolazi sa prijedlozima da se uvede porez na prvu nekretninu mladim parovima, da se omogući da se obitelji sa malom djecom imaju tretman onih koji ulažu u hrvatsko društvo, da se obitelji koji se brinu o starima i nemoćnima imaju status onih koji osiguravaju brigu kako ovo društvo želi pružiti starima i nemoćnima. Dakle, želimo da se ova inicijativa vidi kao prvi korak u smjeru jačanja uloge i zaštite obitelji u hrvatskom društvu. Za kraj, koordinator pravnog tima građanske inicijative U ime obitelji, gospodin Krešimir Planević. Jako ste nas dobro izvježbali. Ovo ide po traciji.
Dobro, prvo uvijek nešto dobro, a to je oko prijedloga odluke. Treba pohvaliti jednu stvar, a to je da imamo datum referenduma i to dakle da je prijedlog odluke za raspisivanje referenduma onako kako je građanska inicijativa i predložila. S druge strane, jednako tako možemo konstatirati da referendumsko pitanje koje je navodno nekima bilo sporno, isto tako sada imamo od strane vladajućih potvrdu njihovu da smatraju da takvo pitanje je u skladu sa Ustavom. To su dobre stvari. Jedan drugi dio same odluke, prijedloga odluke o raspisivanju referenduma sadrži dakle, jednu pogrešnu premisu, dakle pogrešnu osnovu, a to je da pokušava se u ovom slučaju nešto dati u ovlast Saboru, što inače ima, dakle promjenu Ustava, a s druge strane onemogućiti građane da o tom istom pravu što imaju, promjeni Ustava, glasuju. Indirektno kaže odluka i prijedlog odluke da se pristupa promjeni Ustava. Ovdje nije riječ o pristupanju promjeni Ustava, ovdje je riječ o direktnoj promjeni Ustava voljom naroda. Vjerujem da je svima jasno i do sada da svaki profesor ustavnog prava se već očitao o tome, pa ne trebamo posebno ponavljati da je ovo napad na Ustav koji pokušava neposrednu volju građana izigrati. Naravno da je to nedopustivo, no očekujemo i vjerujemo da jedini pravi odgovor ovdje jest izaći na referendum i isto tako i svojim brojem, dakle brojem izlaska, jednostavno to navodno i takozvano tumačenje pretvoriti u ispravno iščitavanje Ustava. Ovdje se ne radi o tumačenju, ovdje se radi o istini što piše u Ustavu i što ne piše u Ustavu. Ne možete dokinuti volju naroda. Ako je narod vlast u ovoj zemlji i ostvaruje neposredno i putem svojih zastupnika, onda kod neposrednog odlučivanja on ne treba svoje posrednike, zastupnike, što znači Hrvatski sabor u ovom slučaju može samo služiti kao servis građanima da bi se proveo referendum. Toliko o odluci i vjerujem da je ovaj poziv na referendum u svakom slučaju i na ovaj način indirektan, pa možemo protumačiti pozitivno. Eto, hvala lijepo. Hvala. Sada na vama red, imate li možda pitanja? Možemo? Možda za početak vi ste rekli da je datum već 1. prosinac, koliko je nama poznato danas je na Saboru tek dogovoreno da će biti rasprava o raspisivanju referenduma. Kako imate već datum? 1. prosinac je određen kao datum u prijedlogu odluke od strane Odbora za Ustav, politički sustav i poslovnik. Jel? To je njihov prijedlog odluke koji je došao na red, odnosno trebao biti uvršten danas u dnevni red Sabora. Ali Sabor to nužno ne mora prihvatiti, tako da to nije konačan datum kao što ste vi rekli. Jednako kao što ne mora prihvatiti Sabor da se pristupa promjeni referenduma, dakle odluka može, i nadam se da će biti amandmana na tu odluku u tom vidu, da će se izmaknuti ta riječ pristupa. Jednako tako što se tiče i datuma, moguće je i da bude i on promijenjen. Govorimo trenutačno o prijedlogu odluke. Da. Trenutačno govorimo o prijedlogu odluka, ono što imamo. Dakle, imamo prijedlog odluka od strane radnog tijela Sabora. Imamo izjavu gospodina Grbina koji je rekao da on očekuje da će biti taj datum i da se taj datum neće mijenjati. Znači, to je danas rekao na Hrvatskom radiju. Kako komentirate najavu nekih nevladinih udruga da će istovremeno krenuti u antikampanju i što kažete na njihovo traženje da odbijete izvore financiranja prije samo Pa mi već duže vrijeme govorimo o tome da nevladine udruge koje funkcioniraju kao da su vladine udruge predstavljaju problem za demokratske odnose i za demokraciju u Hrvatskoj. Činjenica da je većina ovih udruga koje spominjete financirana od strane vlade i da se vjerojatno osjećaju dijelom ekipe zajedno s vladom, još uvijek im ne ostavlja inspekcijske ovlasti u Republici Hrvatskoj. Tako da ostavljamo im mogućnost da od inspekcijskih vlasti zatraže da naprave nadzor koji je mogući svih financija koje su vezane za ovu inicijativu. Mi smo naše izvješće podastrli, a evo njima ostavljamo nek oni to nastave raditi. Oprostite? Ne znam što bih rekla o nevladinim udrugama koje će provoditi antikampanju, dakle kampanju protiv izlaska birača na referendum
na kojem se oni imaju priliku izjasniti o tako važnom pitanju kao što je brak i obitelj u Republici Hrvatskoj. Ja sam iznenađena, ja bih očekivala da oni potiču razvojne procese koje doprinose demokraciji, a ne da ih zaustavljaju. Možete li što se tiče ovog financiranja biti malo koncizniji? Možete li reći otkud vam novac za financiranje svojih? Mi smo podnijeli izvješće, ono se nalazi na našim web stranicama i iz njega možete iščitati da je oko 70% sredstava koje naša inicijativa dobila su doprinosti donacije građana i raznih poslovnih subjekata, a ostali su razvrstani, možete to potražiti. Prema tome, to je više nego što može se pohvaliti bilo koja nevladina udruga u Republici Hrvatskoj. Kada je riječ o kampanji, koje aktivnosti vi mislite provesti da bi potaknuli građane da izađu na referendum? To je jedno pitanje. I drugo pitanje, bojite li se prigovora u slučaju kada prođe referendum, kada izađe možda 10-15% ljudi, da je, iako je referendum proveden u skladu legalno, ali da neće imati legitimitet? Budući zbog malog broja ljudi. Naš je cilj u ovom vremenu do datuma referenduma omogućiti da što veći broj birača u Hrvatskoj, građana Hrvatske, dobije što više točnih informacija o tome zašto je važno da Hrvatski ustav štiti brak kao zajednicu žene i muškarca. Mi želimo omogućiti da građani koriste demokratske procese i da njihova odluka bude slobodna i informirana. To je, mislim, u interesu cijelog hrvatskog društva. Što se tiče ovog pitanja o izlaznosti, mi pozivamo birače da izađu u što većem broju. Koliko će ih izaći, toliko će ih odlučiti. Dakle, mi smatramo da je dobro da iziđe što više ljudi i da što više ljudi preuzme odgovornost, iskoristi svoje pravo i svojim glasom odredi kako će izgledati hrvatsko društvo u području kao što su obitelj i brak, koji se onda preslikava i na gospodarstvo i na sve drugo u Republici Hrvatskoj. Hoće li biti nekih aktivnosti po tom pitanju animiranja građana na izlazak osim ovakvih javnih poziva? Da, naravno, održavat ćemo. Pardon. Da, niz aktivnosti, kao i u vrijeme kada su se građani izjašnjavali. Planiramo različite tribine, susrete sa biračima, naši volonteri već imaju niz aktivnosti koje provode po cijeloj Hrvatskoj sa istim ciljem. SDP je jasno da je posmisleno dalo do znanja da ako referendum i prođe, da će oni zapravo napraviti sve da drugčiju, da ne donesu odluku. Koje su takve vaše opcije u tom slučaju? Koje mehanizme mislite poduzeti? Mogu. Dakle, jučer je Peđa Grbin rekao prekjučer da ukoliko je referendum se provede ima dovoljan broj glasova, da će ipak Sabor odluku donositi dvotrećinskom većinom. U biti sporna je ta procedura. Ako ćete imati dovoljan broj glasova, oni kažu da će se ići u Sabor na dvotrećinsku većinu na mijenjanje Ustava. Nije li to protuustavno? Dakako, to je. Samo bih molio ako se možete prethodno predstaviti i reći iz kojih ste novina, tako da malo lakše mi isto to pohvatamo. Ja? Dakako, to je protuustavno, to je upravo kritika i prijedloga odluke o raspisivanju koja ide za tim i kako su nam objasnili predstavnici, znači, vlasti, ispada da po njima da bi željeli glasovati o nečemu što je narod odlučio. Jasno je da to takav protuustavan čin nedopustiv, s jedne strane pitanje, a s druge strane znamo ko u ovoj zemlji nadzire provođenje referenduma, to je Ustavni sud, i to je što se tiče odgovora vezano za kako reagirati i tko će reagirati, a s naše strane vrlo je jasno, referendumska odluka bit će obvezatna, što znači ona će biti donesena. Hoće li neko s njom, hoće li netko tvrditi da ne valja ili nešto slično, to prepuštamo imaginaciji onih koji navodno tumače Ustav. Pa ja bih voljela zapravo da još jednom ponovite referendumsko pitanje, s obzirom da meni osobno treba to onda referendumsko pitanje koje ćemo... Jeste li za to da se u Ustav Republike Hrvatske unese odredba po kojoj je brak zajednica žene i muškarca? Molim? Životnica. Dobro. Ima još koje? Ima još koje pitanja? Ako
to, onda zahvaljujem vam na dolasku.